Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Započinje Dnevnik. Ako je suditi prema onome što se moglo čuti na svečanim sjednicama općinskih vijeća u Tordincima, Tompojevcima i Bošnjacima, da se zaključiti kako se tijekom proteklih godinu dana radilo punom parom. Realizirani su brojni projekti, ali i najavljeni novi. Načelnici općina zadovoljni su učinjenim ne samo na komunalnom, već i na gospodarskom planu. A ono što im je zajedničko, kako ističu, njihova je misija kao načelnik vrlo jasna, očuvati obitelj i zadržati ljude na svojoj zemlji. Više donosimo u TV Dijalogu. Općina Tordinci, koja obuhvaća mjesta Korođ, Antin i Mlaka Antinska, proslavila je svoj dan u ozračju tradicije, napretka i zajedništva. Iako je ova općina pretrpjela tešku štetu tijekom Domovinskog rata, danas predstavlja uzor obnove i razvoja. Tordinci su se transformirali u mjesto mira, idealno za život i rad. S populacijom od oko 2000 stanovnika, ova općina je primjer kako se može izgraditi svjetlija budućnost. Zaista smo uzeli maha i krenuli intenzivno u projekte. Koristimo uglavnom fondove i sredstva iz Europske unije, iz naših ministarstava. Dakle, puno infrastrukturalnih projekata, pješačkih staza, dječje igralište preko laga, uređenje groblja. Posebno se ističe mladost Tordinaca. Općina je među najmlađima u županiji po udjelu mladih u ukupnoj populaciji. Programi sufinanciranja kupnje prve nekretnine privukli su mlade obitelji, što je rezultiralo kupnjom preko 35 kuća u samo 2 godine. Mladi, bilo da su s područja općine ili doseljenici, ovdje vide svoju budućnost. Ovaj značajan uspjeh nije prošao nezapaženo. Župan Vukovarsko-srijemske županije Damir Dekanić čestitao je Tordincima na njihovim naporima i uspjesima. Obzirom na ovo što je do sada učinjeno, ne sumnjam uopće da će uz pomoć županije, uz pomoć natječaja na različitim fondovima, uz pomoć hrvatske vlade, da će Tordinci polako zauzeti ono svoje strateški bitno mjesto koje im pripada. Mi smo jedna od najmlađih općina u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Po udjelu mladog stanovništva do 18 godina ukupne populacije imamo indeks čak 145, tako da se uglavnom fokusiramo na mladu populaciju, na djecu, od naknada za novorođenčad do stimuliranja kupovine prve nekretnine. Na putu prema revitalizaciji općine i poticanju mladih da ostanu i izgrade svoju budućnost u Tordincima, značajnu ulogu će imati i izgradnja dječjeg vrtića, čiji radovi su u punom zamahu, i sve zahvaljujući financijskoj potpori Ministarstva znanosti i obrazovanja. Krucijalni projekt nam je zapravo izgradnja dječjeg vrtića, za koji smo dobili sredstva od MPO-a. I evo, vrtić zaista lijepo napreduje. Općina gleda i u budućnost, tako je rekonstrukcija Doma kulture u Antinu u pripremi. Na čelu s načelnikom Davorom Ađićem, općina Tordinci uspješno realizira sve zacrtane projekte unatoč izazovima. I općina Tompojevci može se pohvaliti kako je u prošloj godini povukla najveća proračunska sredstva u povijesti, što je omogućilo izvrsne rezultate. Realizirani su i kapitalni projekti koji su od iznimne važnosti za rast i razvoj općine, ali i zadržavanje mladih obitelji. Niz je tih projekata koji su napravljeni u prošloj godini, ali zasigurno ćemo izdvojiti dva najveća koja ponavljam evo prethodnih godinu dana, a to je svakako izgradnja dječjih vrtića u mjestu Tompojevci i spojena cesta između Čakovaca i Mikluševaca. To je projekt gdje je investitor Županijska uprava za ceste i županija. Cesta će uvelike pomoći u prometnoj povezanosti, ali i u akumulaciji ljudi u samoj općini. No, neće se stati samo na tome. U planu je do kraja godine realizirati i nove projekte koji će dodatno podignuti kvalitetu života. Ostaje nam nekoliko projekata, to jest, evo, sad ćemo izdvojiti možda sportsko igralište, to je više namjensko igralište u
mjestu Tompojevci još jedno dječje igralište koje je prošlo. Moram napomenuti, evo, na Središnjem državnom uredu jedini projekat sa područja Vukovarsko-srijemske koji je uopće prošao, to je dječje igralište u mjestu Tompojevci, još niz nekih drugih projekata. A trudit ćemo se na kraju krajeva i pokušati našu općinu razviti turistički. Cilj je oživiti seoski turizam s obzirom na to, kako kaže Grubač, općina je bogata resursima koji su pogodni za turizam. Ono što također treba istaknuti je dobra suradnja između općine i županije. Županije pomažu kako u raznim infrastrukturnim projektima, tako i u održavanju kulturnih manifestacija. Prošle godine je Berak bio seoska prijestolnica u našoj županiji s priličnim sredstvima koje je dala županija za održavanje ne samo kulturnih manifestacija nego i gospodarskih sajmova i slično. Svake godine smo tu na pomoći, isto tako i u obnovi sakralnih objekata, kako u nekom normalnom razdoblju, tako i u vremenu nakon elementarne nepogode. U elementarnoj nepogodi samoj jako velik dio županijskih snaga civilne zaštite i organizacije dio i terenski je bio angažiran upravo na ovom terenu. Svečano je bilo i u općini Bošnjaci. Naime, proslavi dana općine odazvali su se brojni gosti, predstavnici sportskog, kulturnog i političkog života. Budući da se slavi rođendan, čestitke su bile neizostavne. Ovom prilikom koristim da čestitam dan općine, da im zaželim da do sljedećeg dana općine puno toga naprave za svoje mjesto, ono što su u stvari zamislili, da imaju i dalje ovako dobre rezultate, a mi svi sa svojih nivoa na kojima se nalazimo u ovom trenutku ćemo pomoći da se sve to skupa realizira. Bošnjaci uistinu dobro izgledaju, dobro stoje, u općini se radi, svaki mjesec, dva, tri se pojavi neki novi projekt koji je prošao na natječajima. Obišao sam dosta Hrvatske, ipak se u našim mjestima, u našim selima puno bolje živi nego je to u puno drugih županija. A da je kvaliteta života iz dana u dan sve bolja, pohvalio se i načelnik, te izdvojio kapitalne investicije, među kojima su dječji vrtić i završetak prve faze gospodarske zone. Imamo još tu puno nogostupa, kapelica na oba dva groblja, cesta, radi se tlačni vodopročistača u Županji i besplatan priključak na vodu i na kanalizaciju tamo gdje su vodovi prošli po cijeloj općini Bošnjaci, znači svi stanovnici imaju besplatan priključak. I u budućem razdoblju Bošnjačani, kako se moglo čuti, neće skidati gaz papučice i vožnju će nastaviti u petoj brzini. Očekuje ih realizacija projekta Teška 200.000 eura vezanog za nogometni klub Zrinski i onoga vezanog za centar za starije u vrijednosti od 1.000.000 eura. Gdje će se moći, znači, ajmo reći, starija populacija družiti, plesati, igrati društvene igre. Tu će biti prostor i za sve udruge, tako da mislimo da će biti jako jedan veliki prostor za okupljanje, pa onda i svih generacija. A iza općine i Šumarskog muzeja su naslijedili jednu veliku kuću koja je trebala i prije biti dom za starije, a evo i to projektiramo, pa evo i onda zaokružujemo tu infrastrukturu od vrtića do doma za starije. Ovo je jedan prekrasan kraj, bogat kraj, bogat zemljom, bogat šumom, u kojem se sigurno može puno toga raditi, može puno toga napraviti. U tom smislu pomoć jednog saborskog zastupnika svakako je dobrodošla, a Bosančić, kako je istaknuo, spreman je pružiti je. Ja sam mog nivoa saborskog zastupnika, mogu biti izvrsna veza za načelnika općine i za sve Bošnjačane sa ministarstvima, sa fondovima, sa svima onima koji mogu doprinijeti da se projekti realiziraju na području općine Bošnjaci. Pa Bošnjaci su po puno toga specifična općina i Bošnjaci uz rješavanje ove komunalne infrastrukture koja je preostala stvarno dolaze u poziciju pravog malog gradića. Svega toga ne bi bilo bez njegovih mještana, onih kojima su se danas uručivanjem nagrada i plaketa i zahvalili, a dobili su ih posthumno Ivica Oršolić i Jasminka Lešić, muška pjevačka skupina Bače, Evica Balentović i Tekvando udruga. To priznanje znači da možemo i dalje raditi i bolje i ostaviti našim mladima u zadatak da i oni to prihvate. Čestitajući mještanima dan općine, Juzbašić je pozvao one koji su otišli da se vrate, napominjujući da posla ima i da u općini nema nezaposlenih.
kad gledam turističku zajednicu, Slavonsku kuću, općinu, djelatnike, vrtić, program za želi, to je samo je to preko 100 radnih mjesta i onda kada sve uzmemo u obzir, mi više nemamo nezaposleni i evo poručujem i onima koji su vani da se vrate, jer evo u Hrvatskoj ima posao, u Bošnjacima ima posao i privrednici me zovu i ustanove, evo da ljudi rade. A u nastavku Dnevnika, poštovani gledatelji, slijedi 7 VTV dana. U lapidariju Gradskog muzeja najavljeni su 11. rimski dani u Vinkovcima. Ovogodišnje izdanje nosi slogan "Oni za kojima uzdišu djevojke", a program koji je i ove godine uključio rimski sajam, tombole, mimohodi, razne radionice, odvijat će se tijekom 3 dana, 14., 15. i 16. lipnja. Glavnina programa, kao i protekle godine, odvijat će se u Parku Lenije, a osim sportskih sadržaja, rimski dani i ove godine uključuju bogatu ponudu i raznolike aktivnosti. Mi ih nismo pobrojali, ali ono što vidimo da je onaj interes ne samo naših udruga lokalnog, koji su lokalnog karaktera, nego i udruga iz cijele Hrvatske, sve veći i veći. Jedan specifičan vikend koji se malo gdje može vidjeti u Hrvatskoj osim u Vinkovcima. Zato sve pozivamo 14. do 16. lipnja da ih put nanese u Vinkovce, da uživaju rimskim danima, da uživaju u Vinkovcima. Na besplatne preventivne preglede mladeži u Vinkovcima odazvao se veliki broj građana. Organizatori Hrvatsko dermatovenerološko društvo i Hrvatsko društvo za dermatološku onkologiju Hrvatskog liječničkog zbora itekako zadovoljni. Akciju Save Your Skin diljem Hrvatske provode već 3. godinu. Prošle godine u okviru nje obavljeno je 811 pregleda mladeža, od kojih je 25 bilo sumnjivo na melanom. Na vrijeme otkriti melanom znači spasiti život. Evo, pa onda naše sve javnozdravstvene aktivnosti vezane na prevenciju zloćudnih tumora, a najviše melanom među njima jer je najzloćudnijeg tijeka i loše prognoze ako se kasno otkrije, je cilj upravo upozoriti građane što je važno pogledati na koži, što su znakovi upozorenja kad su u pitanju karcinomi kože. Najčešće počinju kao male krastice na koži, čija podloga je crvene boje, ili su ljuskice na toj promjeni, ili je kvrgica, čvorić, roza boje koji povremeno prokrvari, na kome se stvara krastica koja se obnavlja često i dovoljno je da ju malo traumatizirate ručnikom, onda je vrlo vjerojatno da se radi o početnom karcinomu kože. Pa Slavonci su u riziku isto za nastanak zloćudnih tumora kože jer su puno na otvorenom, jer ima puno i poljoprivrede i ljudi naprosto su po cijele dane od ranog proljeća kad je sunce isto vrlo opasno do kasne jeseni na polju. U Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci upriličena je podjela naknada i prigodnih paketa knjižice roditeljima novorođenčadi s vinkovačkog područja. Uručeni su, ovisno o tome li riječ o prvom, drugom, trećem ili svakom sljedećem djetetu, iznosi od 300, 400 i 500 eura. Riječ je o višegodišnjoj demografskoj mjeri grada Vinkovaca. Naknade su dodijeljene roditeljima 47 novorođenčadi, a uz novčanu naknadu grada Vinkovaca, najmlađi sugrađani su, zahvaljujući projektu Bebe u knjižnici, dobili i poklon paket s besplatnom članskom iskaznicom za prvu godinu djetetova života, prvu slikovnicu, ali i infoletak o važnosti čitanja. U odnosu na prošlogodišnjih tadašnjih 2000 kuna, od ove godine su naknade za novorođene bebe povećane na 300, 400 i 500 eura, ovisno tome da li je riječ o prvom djetetu, obitelji, drugorođenom ili treće rođenom. Ovo nam je u ovoj godini druga podjela. Vinkovačka obitelj je okosnica našeg razmišljanja i našeg rada kroz sve ove godine, a djeca su definitivno dio te priče.
kroz potpore roditeljima, djeci, studentima, učenicima, ali i kroz poboljšanje uvjeta za rad u školama vrtića, predstavljaju samo dio mjera kojima nastojimo mladim obiteljima osigurati što kvalitetnije uvjete za život u našem gradu. Vinkovci su danas dobili novo gradsko vodstvo, i to dječje. Nakon demokratskih i poštenih izbora konstituirano je dječje gradsko vijeće, a Eva Dugančić iz osnovne škole Ivana Mažuranića izabrana je za dječju gradonačelnicu Vinkovaca. Eva je prepoznata po svom entuzijazmu, odgovornosti i želji da doprinese svojoj zajednici. Kao dječja gradonačelnica, njena uloga bit će voditi dječje gradsko vijeće, organizirati sastanke i surađivati s odraslim predstavnicima grada kako bi se glas djece čuo i uvažavao u donošenju odluka. Ja sam zahvalna svima koji su glasali za mene i nadam se da ću stvarno pomoći gradu Vinkovcima i svim učenicima. Lijep je ugodan onako osjećaj i veselim se. Da promijenimo naprijed nešto, poboljšamo sve i da bude bolje naprijed u školama i gradu sve. To je to. Našoj gradonačelnici i zamjeniku gradonačelnika želim puno uspjeha u daljnjem radu i volio bih vidjeti u bližoj budućnosti nekog od njih dvoje čak i na mom mjestu, a možda i na mjestu gradonačelnika grada Vinkovca. Kada se govori o ratu, odmah se pomisli na vojnike i generale. No postoji skupina ljudi koja daje ogroman obol, a njihova priča ostaje uglavnom skrivena i neispričana. Radi se o medicinskom osoblju koje na jednak način prolazi kroz strahote rata kao i vojnici, ali samo bez oružja s jednim ciljem – spasiti što više života i pomoći ranjenicima. Priču medicinskog osoblja kroz brojna svjedočanstva ispričao je Ivica Radoš u knjizi Srcem za ranjenu Hrvatsku – medicinske sestre i medicinski tehničari u Domovinskom ratu svjedočenja. Knjiga Srcem za ranjenu Hrvatsku, medicinske sestre, medicinski tehničari u Domovinskom ratu je zapravo zbirka priča, vjerodostojnih priča medicinskih sestara i tehničara u Domovinskom ratu. To je dakle priča o njihovoj tadašnjoj svakodnevici, o ratnim prilikama, odnosno neprilikama, ali i o njihovom herojstvu, kako je potrebno pomoći svim ljudima, kako je potrebna ta medicinska skrb. Zato je evo ova i knjiga napisana da bi vidjeli što su sve sestre preživljavale i kako se sve događalo kroz njihove dane provedene u bolnicama, na ratištima, sa ranjenicima, sa malim bebama koje su ranjene, sa svim što se doživljavalo kroz evo ovaj naš domovinski rat. Suncokreti, makovi, božuri, tulipani, tratinčice i pčelice preplavili su Vinkovačku pješačku zonu na još jednom nezaboravnom cvjetnom korzu. Događaju koji je ove godine srušio sve rekorde, nikad masovniji, veseliji i šareniji. Ovaj korzo izmamio je osmijehe na licima najmlađih sudionika, kao i odraslih koji su ih pratili pljeskom. Imamo 23 skupine iz Vinkovačkih osnovnih škola i iz vrtića Vinkovačkih, ali tu su djeca i iz sela bivše općine Vinkovci. Imamo preko 600 sudionika, veselimo se evo druženju s djecom, imamo naravno pripremljene nagrade. Prva nagrada je odlazak na jednodnevni izlet u Osijek, hodat ćemo iz Zoološki vrt, njima je to zanimljivo i veselo, razgledat ćemo malo centar Osijeka i na ručak ćemo otići naravno u McDonald's. Ono što bi svakako istaknuo kako su Vinkovci među najuspješnijim gradovima kad je u pitanju organizacije ovakvih događaja namijenitih naročito djeci, jer nam je želja kroz zabavne i edukativne sadržaje potaknuti djecu da uče, da budu kreativni, dobro se zabave i naravno sklapaju nova prijateljstva.
Pod motom Otok slavonske duše otvoreno je 32. Otočko proljeće, koje je ove godine posvećeno 145. godišnjici od rođenja Josipa Kosora, književnika i dramatičara koji inspiraciju za pisanje i umjetničko stvaralaštvo pronašao u životu slavonskog čovjeka. Svečanost otvorenja održana je pod scenarističko-redateljskom palicom Marka Sabljakovića, koji je radnju smjestio u vrijeme dolaska obitelji Kosor iz okolice Drniša u Otok. Josipovo odrastanje, zaljubljivanje, a zatim odlazak iz Otoka s njegovih 18 godina. Priču o književniku Josipu Kosoru Sabljaković je započeo razgovorom Kosora i Cvajga, dvojice književnika u kojemu Cvajg govori: "Vi imate jakog dramatičara u sebi, pokušajte pisati dramu." Jedna od najpoznatijih, najvećih drama koje je napisao Kosor je Požar strasti. Lik Josipa Kosora kao djeteta utjelovio je David Jakovac, a kao dječak Petar Hodak i mladića odlični Josip Jurković. I bilo bi to sve za večeras. Hvala vam lijepa na pozornosti. Sutra smo ponovno zajedno u 18:30. Lijepi vam pozdrav.